Dobro jutro. Ovdje već nekoliko dana vlada pravi zimski ugođaj. Iako, nažalost, jednih, a na sreću drugih, nije pao snijeg. Međutim, bura odrađuje svoj dio posla, tako da su temperature ovih dana oko nule, a neki kažu da bura tome još oduzima barem 5 stupnjeva Celzijevih. Stvara ona i probleme u prometu, pomorskom, prije svega znači onom prema otocima, ali također i cestovnom. Posebno je kritično u određenim trenucima u Podvelebitskom kanalu, pa je tako primjerice jutro se to opet zatvorena dionica autoceste od Posedarja do Svetog Roka, ali također i državna cesta Maslenica-Zaton-Obrovački. No eto, s obzirom da nema snijega, onaj koji je željan tog još dodatno hladnijeg zimskog ugođaja može otići na klizalište, primjerice preko puta Zadarskog foruma, a tko je željan blagdanskog ugođaja može večeras na poljanu Šime Budinića, gdje još večeras traje adventski program i završava koncertom ženske klape Libar. O tome gdje dočekati novu godinu govorit ćemo sutra, a mi vas danas vodimo na jednu zanimljivu izložbu prirodoslovnog odjela Narodnog muzeja. Leptiri, baršunasti let trajaće gotovo godinu dana. Više u prilogu kolegice Žane Ljuštine. Na svijetu je poznato između 17 i 19 tisuća dnevnih leptira. Najviše ih je u tropskim područjima, no bez obzira na to gdje žive, njihova je ljepota očaravajuća. Prirodni sklad boja teško se može nadmašiti. Bilo da je riječ o ovom leptiru, svjetskom viceprvaku kada je o veličini ove zanimljive životinje riječ, ili primjerice Apolonu, na izložbi se s razlogom može vidjeti samo na fotografiji. Vrsta koja živi kod nas samo na vrhuncima Velebita i Dinare. Jedna jako ugrožena vrsta, nju ne ugrožava toliko čovjek samo posredno, nego ju ugrožavaju zapravo klimatske promjene. Leptiri su oduvijek bili inspiracija umjetnicima. Simboliziraju sreću, djetinjstvo, proljeće. Njihov je životni ciklus složen, a nakon što se neugledan kukac pretvori u čudesno biće, živi vrlo kratko, tjedan ili najviše dva. Ipak je ovo za djecu koja treba da se uče, jer mnogi ne znaju kako kravica izgleda i to kao li leptirići, ali leptiri lete oko nas ne. Ja se odlično osjećam, znači vrlo opušteno. U 19. stoljeću, posebno u Japanu, Zapadnoj Europi i Sjevernoj Americi, sakupljanje leptira bio je vrlo popularan hobi. Radi toga postoje stotine preprodavača, ali i farme leptira. U Americi je jedan ovako malo bizaran običaj da se na svadbama, znači, puštaju tropske leptiri iz kutija. Cilj izložbe nije odgovoriti na sva pitanja o leptirima, već podsjetiti posjetitelja da postoje i ukazati na njihovu veliku raznolikost. Toliko iz Zadra za danas. Doviđenja do sutra.